Ovo je jedan od 33 uređena parka u gradu Zagrebu, za koji mnogi vjerojatno niti ne znaju, a ne znaju niti za jedan novi gadget. Skulptura na križanju Savske ceste i Koturaške ulice posvećena je obilježavanju Svjetskog dana romskog jezika. Pijući vodu, poželio sam popiti šalicu kave. Nevjerojatno, ali želja mi se ispunila. Ovo je Honor Choice Portable Coffee Machine. Prijenosni aparat za kavu omogućuje brzu ekstrakciju kave. Poput termosice visok je samo 22 cm. Kompatibilan je s najpoznatijim markama kapsula za kavu. Punjiva baterija kapaciteta 7500 mAh osigurava dugotrajnu upotrebu. S vrućom vodom više od 200 puta kuhanja, a uz hladnu vodu do 5 puta. 50 ili 65 ml vode se dodaje u gornji dio. Sve je potrebno čvrsto zatvoriti. A do ukusne kave dijelim još samo jedan korak. Minimalni pritisak aparata za kavu je 19 bara, a ovaj Honorov nudi čak 20. Kompaktni prijenosni aparat za kavu eliminira velike aparate za kavu, čineći uređaj lako prenosivim i modernim. Kava na jedan klik osigurava bogat okus kave iz kafića gdje god se nalazili. Na poslu, putovanju ili prirodi, aromatična kava će vas razbuditi i oduševiti vaša osjetila. Oduševljava i niska razina buke, tako da nikoga ne smeta u okolini. Vrijeme je za probati kavu. Jednostavno. Kava u prirodi. Slijedi jednostavno čišćenje jer se glavne komponente lako rastavljaju i mogu se izravno isprati vodom.